prava je prilika da u godini čitanja posjetimo jednu knjižnicu Bogdana Ogrizovića i pogledamo izložbu našeg knjižničara, dakle knjižničara 18. gimnazije Vedrana Peruničića i koja donosi prikaz godina čitanja kroz objektiv knjižničara. Smatram da je sjajno zapravo što su upravo ovu godinu, koja je teška i izazovna iz svima znanih razloga, posvetili upravo čitanju, jer smo svi imali više vremena posvetiti se knjigama, uroniti u neki drugi svijet i pronaći možda neko sretnije mjesto koje će nam ponuditi utjehu. Tako da vas svakako pozivam da čitate, da još koji dan dođete i pogledate izložbu naše knjižničara, a izdvojila bih jednu fotografiju koja je meni prekrasna, koja zapravo svjedoči o važnosti prenošenja ljubavi prema knjigama i prema čitanju s roditelja na dijete. Nekako je majka uvijek tu u središtu, ali naravno da može i jedan i drugi roditelj. Dođite. Došli smo k vama u knjižnicu zbog ove izložbe, pa kakav je vaš dojam o ovoj izložbi? Da, evo, izložba mi se jako dopala iz razloga što povezuje knjigu s jednim drugim umjetničkim medijem koji je uvijek dobro došao u izlozima naše knjižnice. Kao što znate, naša knjižnica je u centru i posjećenost izložbe i svih drugih izložbi uvijek je velika. Tako da, naravno, i sami znate, mnoge naše knjižnice su na ovim fotografijama, tako da nam je posebno drago iz tog razloga da se malo i knjižnice promoviraju i nađu u izlozima. Onda prva pitanje, koja vam je najdraža i zašto? Zašto mi je prilike? Ona slika koja nekako, sve su mi drage, ali jedna koja mi onako posebno ima neko značenje, poklopilo se da su na slici tri generacije koje čitaju, dakle jedan umirovljenik i majka sa malim djetetom, tako da imamo na jednoj slici tri generacije koje čitaju, koje posjećuju knjižnice i mislim da je za projekt nekako dosta značajna i jedan moment koji mi je jako drago da sam uspio uloviti. Gdje se ova izložba kasnije može vidjeti? Do koliko traje? Izložba je do 27. prosinca ovdje u knjižnici Bogdana Ogrizovića u Zagrebu, a poslije toga gotovat će po raznim knjižnicama, a to ćemo objaviti još na našem webu i informacije će biti gdje će se još moći, ali osim Zagreba još će ići i tu pa i po S nama je Nea, reci nam kako to da smo došli tu, što radimo? Pa evo, mi smo ovdje sa ekipom novinara Kreativnog kaosa, to je list 18. gimnazije, i došli smo popratiti ponovno rad naših knjižničara. Već smo prije pratili vaš rad i početak i sad smo evo nastavili sa novom izložbom u drugoj knjižnici. Super. Reci mi, Nea, koja ti se slika sviđa, koja ti onako malo zapela za oko, nešto si govorila? Pa evo, ove dvije slike, čim sam došla, su mi baš zapele za oko jer su crno-bijele, malo tajanstvene, a i dalje su reprezentativne. Na ovoj dolje se vidi HRT, pa je povezana i sa Zagrebom i jako mi se sviđa. Odlično, hvala ti, Nea. Hvala vam. Sad počinje u 3, ja moram u 3 biti, ali cure moraju biti u 2:15. Znači, taman možemo negdje pola sata sjest, ha? Šta kažete?